Znači, vlast diktatora, komunističkog diktatora i uskog partiji, to je suradnika, njegovi rade represiju, je tako? Guše slobodu govora, guše slobodu mišljenja, sve. Verbalni delikt uvode, nešto kažeš protiv njih, ma zatvor ideš. Pa evo Jugoslaviji Jugoslaviji Goli otok bio. Pa šta je bio Goli otok? Pa nije to bio hotel sa 5 zvjezdica, užas jedan. Tamo ko je bilo je svjedočanstva ljudi, šta su tamo ljudi koji su preživjeli, prolazili. Katastrofa. To je nešto nevjerojatno, da li su ti ljudi normalni, da li ti ljudi trebaju ići doktoru, vjerojatno trebaju, znate, koji kažu crvena zvijezda, simbol mira i slobode, pa to može biti normalno. Pa komunizam globalno u svijetu, milijuni žrtava, odgovorni su. Evo vidite, kad se